Koža je najveći organ ljudskog tijela koji oblaži organizam i u izravnom dodiru sa vanjskim okružjem. U koži razlikujemo nekoliko slojeva. Na površini se nalazi pousmina ili epiderma, zatim slijedi usmina ili derma, a ispod epiderme i derme nalazi se još potkožni sloj masnih stanica. Epiderma je tanji površinski sloj kože koji je u izravnom dodiru sa okolinom. Sastoji se od 5 slojeva, to su bazalni, suprabazalni, zupčasti, zrnati i rožnati sloj. Među stanicama bazalnog sloja nalaze se stanice melanociti koje proizvode pigment melanin. Upravo su promjene među tim stanicama uzrok melanomu koji ćemo pobliže obraditi u ovome radu. Dobar dan. Dobar dan! Mene je poslala doktorica ovdje kod vas. U redu, ali imaš uputnicu i zdravstvenu, super, mogu vidjeti. Sjedni. Hvala. Bok, Ana. Bok. Vidim 2001. godište, kako si? Super. Šta te muči? Osjećam nekakvu kvržicu. Potkožno zavrbljanje, vjerojatno. Da. U redu, kada si to primijetila da je krenulo s nastajanja? 2 tjedna. U redu, širi se. Širi se, povećava, da. U redu, prilikom dodira bole li te? Ne. Ne. Imaš li promjenu boje kože, promjenu pigmentacije? Ništa. U redu. Boluješ li od kakvih bolesti inače? Ne. Ništa. Koristiš li lijekove slučajno? Ništa, ne. U redu. I je li ti neko u obitelji slučajno bolovao od nekakvih kožnih bolesti? Jesu prije i roditelji su išli par puta na uklanjanje. U redu, u redu. Ja imam ovdje sve podatke, upisat ću te u sustav, ti malo te pričekaj malo vani, pozvat ćete moja kolegica, onda ćemo napraviti pregled i onda ćemo znati više o cijeloj situaciji. Može, super. Hvala! Hvala puno, Ženja. Bok, Ana. Bok. Prije samog pregleda pitam je se možda u posljednje vrijeme provodilo dosta vremena na suncu, ideš li u solarije? Da, idem u solariju već 2 mjeseca. A koristiš li možda kreme sa zaštitnim faktorom? Ne. Ok. Sad ćemo provesti sami pregled sa ovim tu dermatoskopom kojim provjeravamo znači, promjene kožnih pigmentacija i sl. Već mi je kolegica spomenula kako imate tu nekakvo zadebljanje, je li vas boli? Ne, ništa. Sad ćemo to provjeriti detaljno s ovim. Aha, vidi se, a i osjeti se dakle na obim. A pogledat ćemo još i po cijelom tijelu da vidimo jer se možda negdje još ima da niste primijetili. Može, u redu. Nakon pregleda cijelog tijela, zapravo jedino je ovo tu područje, odnosno ova kvržica rizična i trebalo bi ju kirurški odstraniti, pa ćemo dalje biopsijom utvrditi je li to bilo zaista maligno ili nije, ali rezultati će doći kroz par dana pa ćemo tada biti 100% sigurni. Dobar dan! Dobar dan! Izvolite. Na pregled madeža. Aha, super, sjednite. Imate li navičan termin? Imam. Super. Imate li zdravstvenu iskaznicu? Imam. Hvala. Samo da provjerim. Dora Božić, 98. godište. Evo ga. Kako da ste se odlučili doći? Pa, primijetila sam da se moj madež na donjem dijelu leđa povećao i promijenio je boju. Aha, boli li na dođe slučajno? Pa, boli, da. Dobro, osjećate li kakve bolove možda u donjem dijelu leđa, u drugim dijelovima tijela slučajno? Osjećam malo, mislila sam da je to zbog posla jer puno sjedim. Aha, prvi put ste na pregledu ili ste redoviti? A ne, ovo je prvi put. Prvi put, u redu. Zanima me, bolujete li inače od nekih bolesti? Ne. Ne, koristite li lijekove slučajno? Ne, to. Ništa i još samo zadnje, vam neko u obitelji slučajno imao kakve kožne bolesti, uklanjanje madeža i sl. Nije, ništa. U redu, hvala puno. Imam vašu zdravstvenu iskaznicu, upisat ću vas u sustav. Molim vas da pričekate ispred, pozvat će vas moja kolegica i onda ćemo obaviti pregled, te ćemo kasnije znati više. Hvala vam. Dobar dan. Dobar dan, znači Dora, vidim da ti imaš madež na kojem dijelu leđa. Na lijevoj strani. U redu, molim te sjedni i podigni majicu. Znači, madež je asimetričan, s nepravilnim rubovima. Također je vidljiva pigmentacija madeža i sam madež je veći nego uobičajeno. U redu, pregled je gotov, možeš spustiti majicu. Napravit ćemo vam biopsiju, znači uzet ćemo mali dio tkiva, poslati ga na laboratorijsku analizu, time ćemo utvrditi je li bio maligan ili nije. Kontaktirat ćemo vas za par dana kada rezultati budu gotovi. Evo vaše zdravstvene. I to je to. U redu. Meanwhile. Bok sure. Hej! Znači, super da sam vas našla. Trebam jedan savjet. Moja pacijentica je u 3. stadiju površinsko širećeg melanoma. Znači, već je obuhvatio i krvne i limfne žile.
I šta mislite koja je najbolja metoda liječenja? Ja mislim da bi trebalo hitno provesti kirurško uklanjanje toga zahvaćenog područja i zatim i kemoterapiju. Ja mislim kako treba provesti imunoterapiju i osnažiti imunološki sustav kako bi se tijelo samo borilo protiv melanoma, naravno davati i lijekove protiv bolova. Mislim kako bi svaka operacija dodatno oslabila organizam i zapravo samo potaknula širenje melanoma koji se već vrlo vjerojatno proširio obzirom da govorimo o 3. stadiju. Hvala cure, puno ste mi pomogli, ali najveći problem je što danas ljudi su izloženi sunčevu zračenju i premalo pažnje pridaju svojoj koži, zaštite svoje kože i ne koriste znači kreme sa SPF faktorom i najviše bi se trebalo paziti na malu djecu jer oni imaju jako osjetljivu kožu i također bi trebalo se izbjegavati solari jer su opasni i trebalo bi se kod kuće raditi samo pregled te redovito posjećivati dermatologa. Evo idem ja, vidimo se. Bak! Several days later. Dobar dan. Dobar dan. Stigli su rezultati vaših pretraga i nažalost dijagnosticirano vam je površinsko šireći melanom. Kad govorimo o stadijima, imamo 4 stadija i 4. stadij je najgori. Vi se nažalost nalazite u 3. stadiju, stoga je potrebno obaviti daljnje pretrage i vidjeti je li došlo do procesa metastaziranja. Proces metastaziranja znači da je rak kože prešao i zahvatio druge organe. Što se samog liječenja tiče, odmah ćemo napraviti medicinsko otklanjanje i započeti sa kemoterapijom. Što se same efikasnosti liječenja tiče, nije nemoguće, ali ukoliko se i na kraju izborimo sa bolesti, mogućnost da se ono ponovno vrati nakon 2 godine, 5 godina, 10 godina je jako moguća, stoga morate biti spremni na sve. Stigli su rezultati vaših pregleda i vama je dijagnosticiran nodularni melanom u 1. stadiju. Što to znači? To znači da je melanom na samom početku i da je liječenje vrlo uspješno. Mi ćemo provesti kirurško odstranjivanje zahvaćenog područja i nakon toga bi sve trebalo biti u redu. Kod kuće je potrebno obavljati samo preglede, ali i posjećivati dermatologa otprilike svaka 3 mjeseca kako bismo mogli uočiti ukoliko dođe do nekakvih promjena ili ponovnog pojavljivanja raka. Također, bitno je obratiti pažnju na njegu kože i koristiti kreme sa SPF faktorom jer zapravo sam melanom najčešće dođe kao posljedica prevelikog sunčevog zračenja. U redu, hvala. Kako bismo na vrijeme uočili mogući melanom te spriječili njegovo daljnje širenje, iznimno je bitno vršiti samo pregled madeža. To činimo takozvanom ABCDE metodom, vrlo jednostavnim postupkom kojim u samo 5 koraka provjeravamo promjene oblika, rubova, pigmentiranosti i veličine neusa. Taj postupak od velike je važnosti jer upravo naš nemar i nebriga o vlastitome zdravlju može potpomoći ovoj bolesti da nekontrolirano i u vrlo kratkom vremenu prodre u sve sfere našeg organizma, što posljedično produljuje vrijeme bolovanja, a može imati i smrtni ishod. Stoga, provjeravajmo madeže jer bolje spriječiti nego liječiti.